Obožavam auto taj što juri ko zmaj i na stazi ostaju iza njega svi. Hajde, Rory, najbrži si! Rory, auto taj, Rory, the number one star, stiže na cilj prije od svih. Gledaj, Rory, evo i ostali! Hajde! Rory, auto taj, Rory, the number one star. Rory, the racing car. Majstora Niku je čekao jako naporan dan. Treba pospremiti radionicu u Srebrnoj dolini, pa je sad pripremao ručak u prikolici Nikolice. Moj sendvič je gotov. Čekaj, ne smijem zaboraviti krafne. O, to bi bilo grozno. Obožavam krafne, to mi je najljepši dio dana. Kamo sam ih stavio? Gdje mi je krafna? Tu si ti, slatkice mala. Vidi ti to. O, a nema mjesta za tebe u kutiji. Žao mi je, dečki, vidite van iz kutije, a krafna unutra. O, jedva čekam vrijeme za ručak. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Idem te naći, Krtek. Spreman ili ne, ja idem. Našao sam te. Okej, sad ću se ja sakriti, a ti me pokušaj pronaći. Rory, ja nisam dobar u traženju stvari. Naravno da jesi. Lako je. Samo počni brojati. Dobro. 1, 2. Svih mi vijaka. Kakav nered. Treba će mi stoljeće da to očistim. Hej, što je ovo? Roryjev medo. Bolje da ga stavim negdje na sigurno, da se ne izgubi ta sretna maskotica. Dobro, idemo po redu. Najprije šalica čaja. Gdje je Krtek tako dugo? Tu sam skoro cijeli dan. Krtek! Krtek! Kakvo divno jutro. Maša zove majstora Niku. Ko je to rekao? Jesi li to ti, Maša? Gdje si? Čuješ li me? Pa gdje je ona? O, voki-toki. Majstore Niko, javi se, majstore Čekaj, Niko. to ono trebam Čuješ stisnuti. li me, majstore Niko? Što je bilo, Maša, draga, prijem? O, tu si, Niko. Samo te podsjećam da treba očistiti radionicu, a ne piti čaj. Prijem i kraj. Kako ona to zna? Ne mogu imati nigdje ni sekunde mira. Gdje je Krtek? Gdje sam? Prvi zavoj. Valjda sam predaleko kopao. Pa rekao sam Roriju da nisam dobar u traženju stvari. Krtek! Ne mogu se još dugo skrivati. Moram se naći s Mimi da vježbamo vožnju po stazi. Joj, Krtek, ovdje sam! Krtek! Već izgleda urednije. Ko bi mislio da će biti toliko stvari za baciti u smeće? A sad lijepo, nakon ovakvog napornog posla, mali odmor i vrijeme za krafnu. A svih bi odvijača poklapa se zapeo. Hajde, otvori se. Pa krafna! Nema štete, nije surilo ni malo pekmeza. Krasno. Majstore Niko, Maša mi je rekla da odvezem svo smeće u centar za reciklažu. Evo, izvoli, sinko. I vozi pažljivo. Nema problema. Gdje sam ja to? Rory! Nije ni ovdje. Imaš pravo, Mago. Nisam baš dobar u igri skrivača. Gdje je Krtek? Rory, dođi u radionicu. Mimi te tamo čeka. Kamo je taj Krtek mogao otići? Rory, rekla sam da dođeš u radionicu.
Moram ići. Krtek, žao mi je! Ojoj, oprosti, Pluger. Ne brini, Krtek. Ali drugi put idi preko zebre i pogledaj prije neko prelaziš cestu. Vidimo se kasnije. Pogledaj, prije prelaska. Da, moram to zapamtiti. Ulala, radionica izgleda super. Nije loše. Možeš čak jesti spoda koliko je čist. Kad smo kod hrane, vrijeme je za ručak. Evo me, Mimi, oprosti na čekanju. Nema problema, Rory. Baš sam gledala kako je majstor Niko lijepo pospremio radionu. Vidi kako ti je sada leže uredan. Wow! Sve je čisto! A gdje je moj sretni Medo? Ne vidim ga tu. Gdje je? Ne mogu izgubiti Medu, jer nikad više neću pobijediti u utrci. Smiri se, sinko. Stavio sam ga na radnu ploču da bude na sigurnom. Gdje? Ne vidim ga. Malo prije je bio tu. Čekaj. Ne, možda ipak nije. Ne. Nadam se da nisam... Ne, nisam to mogao napraviti. Što nisi mogao napraviti? Baciti tvog Medu s ostalim smećem. Što? Gdje? Gdje je smeće? Pluger ga je odvezao u centar za reciklažu, ali ne brini, nazvaću ga na njegov telefon i reći mu da se odmah vrati. Ne paničari, sve će biti u redu. Pluger, javi se, Pluger. Tako mi skebrda! Krtek, čistač ceste! Tu nisi počistio! Pluger, sva sreća. Nema mjesta panici. Pluger je na stanici. Je li tamo moj Medo? Ne, bojim se da nije, Rory. Ne mogu se sjetiti gdje bi još mogao biti. Ne znam što da kažem. Nema moj Mede. Što da sad napravim? Svih mi mrtvica! Što ti je, Rory? Opet si izgubio trku od Maxa? Ne, ali nikad više neće pobijediti u trci. Nikad. Moj sretni Medo je nestao. O, i to je sve! Ako mene pitaš, to može donijeti malo loše sreće. Znaš što? Ja ću malo pripaziti. Nikad ne znaš kad se Medo može pojaviti. Neće se pojaviti. Nestao je. Nikad ga više neću vidjeti. Zbilja mi je jako žao što sam izgubio Medu, Rory. Što kažeš da ti ja kupim novog sretnog Medu, zbilja velikog, ogromnog. Ne treba, hvala. To nije isto. Znam što misliš. Ne možeš zauvijek ostati ovdje, ovako. Drugi auti pitaju bi li htio voziti probnu utrku, da se malo raspoložiš. Ne baš. Nema smisla. I onako više ne mogu pobijediti. Mislim da je sad svo smeće skupljeno. Što je to? Krtek, još uvijek skupljaš smeće. Svih mi mrkvica. Jako dobro, Krtek. Našao si Roryjevog sretnog Medu. Fantastično! Ti si super, Krtek! Što je bilo? Zašto ste tako veseli? Krtek ima nešto za tebe, Rory. Moj sretni Medo! Kako si? Gdje? Mislim... Nisam bio dobar u traženju tebe, Rory, ali sam barem bio dobar u traženju tvog Mede. Jesi li sad bolje, Rory? Ja jesam. 100 puta ti hvala. Krtek, ti si odličan pronalazač stvari. I znaš kako se sad osjećam? Kao da ću pobijediti u trci. Priprema, Medo, sad! Sa svojim sretnim Medom, Rory se opet osjećao kao zvijezda broj 1, a Krtek je ipak shvatio da je dobar u nalaženju stvari.